Agroistra, poljoprivredni magazin. Nova Agroistra je pred vama. Dobar dan i dobrodošli. Istarska županija osnovala je Županijsko povjerenstvo za poljoprivredu, čija se prva sjednica održala ovaj tjedan. Sve poljoprivredne grane zahvaćene su epidemijom koronavirusa, međutim neke su znatno više pogođene epidemiološkom krizom zbog nemogućnosti plasmana svojih proizvoda. Na sjednici je zaključeno kako je poljoprivreda jedna od strateških grana razvoja Istarske županije, a Ecio Pincan, pročelnik za poljoprivredu Istarske županije, pojasnio je kako namjeravaju podržati i razviti istarsku poljoprivredu. Agroistra, poljoprivredni magazin. Svi članovi povjerenstva dali su prikaz sektora koji oni predstavljaju, tako smo imali prilike čuti kakva je situacija u ribarstvu, vinarstvu, u proizvodnji povrća, u stočarstvu. Jednoglasno smo zaključili nakon prikaza svih sektora da je mjere koje su protuepidemijske mjere koje su uvedene za sprječavanje širenja koronavirusa snažno negativno utjecale na gospodarstvo i da su svi sektori više manje pogođeni negativno ovom situacijom. Vidjeli smo da je najteži sada pogođen sektor vinarstva. Oni s obzirom da turizma nema, a to je bio glavni, skoro jedini kanal prodaje, nisu u mogućnosti plasirati vina i to je počelo stvarati ozbiljne probleme. Zaključili smo da moramo krenuti sa nekim konkretnim mjerama odmah sada i da moramo dugoročno planirati poljoprivredu na način da ne bude toliko ovisna o turizmu i da se još više razvije, jer smo vidjeli da u ovakvim situacijama je iznimno važno da imamo svoju poljoprivrednu proizvodnju. Tako smo donesli zaključak da se svim korisnicima Fonda za razvoj poljoprivrede, svim poljoprivrednicima koji imaju kredite u Istarskoj županiji, da se predloži skupštini donošenje moratorija na plaćanje kredita, na glavnicu i kamate, tako da 6 mjeseci ne bi imali tu financijsku obavezu. I s druge strane predložit ćemo gradovima i općinama da se za 2020. godinu oslobodi plaćanje zakupa svih poljoprivrednika koji imaju u najmu državno poljoprivredno zemljište. A dugoročno, rekli smo, mora se izgraditi jedan centar za prihvat, pakiranje, preradu, obradu, distribuciju voća i povrća, jer je to vrlo značajna poljoprivredna proizvodnja. Vidjeli smo da naši građani su u ovo vrijeme htjeli kupovati na zelenoj tržnici, kupovali su se lokalni, svježi, zdravi proizvodi. To moramo iskoristiti kada se bude dijelilo sada državno poljoprivredno zemljište, da što više površina upravo bude u proizvodnji voća i povrća, da potičemo ekološku proizvodnju, plastenike, kako bimo povećali time i ukupnu proizvodnju. Ako bude planirana proizvodnja, ona će biti tijekom 12 mjeseci godišnje, neće biti vezana uz 3 mjeseca kada je intenzivno turizam u našoj županiji. S druge strane, od naše lokalne poljoprivredne proizvodnje, od svih proizvoda, kako svježeg, tako i prerađevina, proizvoda stočarstva, moramo organizirati potrošnju u našoj županiji. Tako da sve škole, vrtići, javne ustanove, domovi za starije osobe budu glavni potrošači poljoprivrednih proizvoda, a isto tako rekli smo da bi trebalo pokrenuti inicijativu, to su sami proizvođači zatražili, da u trgovačkim lancima budu trajno prisutni proizvodi lokalnih proizvođača. Za kraj zaključili smo da ćemo jednom mjesečno imati ovakve koordinacije, da ćemo županu predlagati mjere i da ćemo na kraju ovog perioda započeti sa izradom strategije razvoja poljoprivrede Istarske županije u kojoj ćemo ugraditi sve ove smjernice koje ćemo dogovoriti u ovom periodu. Donesen je zakon o popisu poljoprivrede, treba je krenuti u 6. mjesecu, zbog korone je odgođen za 9. mjesec. U 9. mjesecu treba bi početi popis poljoprivrede, nakon toga čekat ćemo 6 mjeseci rezultate, dobit ćemo najpreciznije moguće stanje u poljoprivredi u Istarskoj županiji i površine poljoprivredne i proizvodnje i količine, jer to sad ne postoje podaci. Na temelju tih statističkih podataka vidit ćemo šta imamo, šta nam fali, di smo i vidimo sada kako nam se desilo ovo sa koronom. Utvrdit ćemo smjerove, već se može reći da ćemo sigurno poticati ekološku proizvodnju, stočarstvo koje nam u centralnoj i sjevernoj Istri onda, pošto je radno intenzivno, tu će zaposliti ljude, zadržat će mlade na površinama, pokrenuti stočarstvo jer nam zaraštavaju sve površine u šumu i tako. Niz tih problema ćemo pokušati, obnova lokvi, svega toga. Radimo najmoderniju strategiju da bimo se vratili gdje smo bili prije 50 godina. Agroistra, poljoprivredni magazin. Koronavirus je natjerao lokalne poljoprivredne proizvođače da online ponude svoje proizvode. Projekt Lokalitet krenuo je kao web tržnica koja je ovaj tjedan otvorila i svoju trgovinu istarskim proizvodima na Verudi u Puli.
Agroistra, poljoprivredni magazin. Evo, lokalitet još prije mjesec dana započeo sa svojim radom, prvo kao virtualna OPG tržnica, što nam je iznimno bilo uspješno i naši OPG-ovi, svi koji su bili dio te virtualne prodaje njihovih proizvoda su bili iznimno zadovoljni, a i kupci, jer posebno u vrijeme kada je bilo malo teško doći do namirnica zbog sustava epidemioloških mjera gdje se bilo slabije kretanje, omogućilo kretanje, imali su mogućnost dostaviti, odnosno kupiti proizvode i te iste proizvode dobiti na kućnu adresu od naših OPG-ova sa različitih područja Istre. Na virtualnoj tržnici su mogli naručiti proizvode, u jednoj košarici više različitih proizvoda istog proizvođača ili različitog proizvođača i onda smo mi to sve pakirali i njima dostavljali na kućne adrese. Kako su i mjere popuštale, krenuli smo sa otvaranjem ovog prostora u kojem smo trenutno, koji je zamišljen kao OPG tržnica. Međutim, kako još tržnice ne mogu baš u svom punom jeku funkcionirati, odlučili smo u suradnji s našim OPG-ovima otvoriti ovaj, mi ga volimo zvati OPG Butežin, gdje lokalitet prodaje za poljoprivredne proizvođače naše s područja Istre točno njihove proizvode. Oni ovdje dostavljaju svoje proizvode i kupci, osim preko virtualne tržnice, mogu ujedno doći i ovdje jedan dan ujutro, dok jedan popodne, kupiti svježe voće, povrće, džemove, medove, suhomeslato, razne proizvode naših OPG-ova. Na našoj OPG tržnici i virtualnoj, ali i u ovom našem OPG Butežinu koji je fizički dio virtualne tržnice, možemo naći cijelo bogatstvo naših istarskih proizvoda od naših istarskih proizvođača, pa među njima i OPG San Vincenti koji ima suhomeslate proizvode, imamo pancetu, ombolo, vratinu, pršut, evo iznimno lijepo izgleda i okusa i mirisa i samim time već kad se ovdje uđe se osjeti taj bogatstvo mirisa tih proizvoda. Imamo prirodne džemove od raznog našeg istarskog voća, dunje, pa još groža, pa od jagoda. Imamo i od konoplje proizvode, do nedavno evo nam se pridružio OPG Prenc sa svojim proizvodima od konoplje, razna vina naših istarskih vinara, razna maslinova ulja naših maslinara, lješnjake, bademe, evo sad gledam jabučni ocat, sirupe od maslačka, od koprive, od bazge, od višnje, brašno, kukuruzlo, palenta, trešnje domaće, tek ubrane, razlo zeleno povrće, dok još ne krene rajčica, odnosno pomidori, krastavci, sve to skupa. I onda naravno imamo još tu i naše istarsko pivo, tako da možemo ponuditi i pivo, proizvode od lavande, prirodne džemove sa stevijom, znači bez dodatka šećera, svašta nešto. Evo, to je onako na brzinu, a sve naši kupci mogu pratiti preko weba, dakle sve što vide na virtualnoj tržnici pogledaju i onda ovdje dođu fizički kupiti, tako da ih ažuriramo konstantno i sve novo što se pridružuje i svi proizvođači koji ulaze u lokalitet tržnicu na virtualnoj tržnici se mogu vidjeti i kupci nas tu prate i tako da je sve ažurirano i veseli nas što svi su zadovoljni kad nam se novi proizvođači pridružuju. Agroistra, poljoprivredni magazin. S obzirom na veliki interes i traženje gledatelja, odlučili smo još jednom reemitirati priloge o sadnji istarskog kumpira i spravljanje izvrsnih i ukusnih šparuga hamburgera od boškarinova mesa. Uživajte! Sutra provest ćete dan sa mnom u polju. Sutra sadimo kumpire. Sad, profesionalci i seljaci će reći ki ne zna saditi kumpire, a mi koji se bavimo glazbom možda baš i ne znamo kako to ide. Mene su naučili moji starci, tako da zavedite sa mnom u jedan moj dan.
tako da ti povim, stari moji. Skrami z ovcami, s kozami, pita mi ča ćeš. Fino znani blejati kako koza, znani blejati kako ovca, ruhati kako i krava, tuliti kako i bak. Sad ćemo malo izravnati da imamo lipo ravan teren, da možemo lakše manevrirati. To je pod obavezno. Onda ćemo malo nagnjojiti i to je to. Nemoj me snimat sada, daj, nemoj me. Sada gremo uzeti malo gnjoja, komposta, nešto što smo marljivo skupljali cijelu zimu i bez toga nema ništa, to je srce, to je sve što imamo da bi ovi kumpiri bili dobri. Evo ga, izgleda malo ko grob, ali tu je život ipak. Ovo su naši najveći prijatelji komposta. Da nema njih, ovaj kompost nikad ne bi bio tako dobar. Tako da njih čuvamo ko oči u glavi i samo kad ih vidimo ih zakopamo malo dalje. Naši crvi, naši prijatelji. Hiti gnjoj u zemlji gdje smo pripremili da je malo rinforcamo. Sad ćemo malo lipo pobacati gnjoja da oživimo zemlju, da njoj damo force. A ovo je moj prijatelj Johnny, on nam nosi sriću u kampanji. Evo ga. Došlo je vrijeme da nam moja kopačica lipa malo to izmiksa, da gnjoj ide dublje u zemlju. Ovo je jako mali model, ali to su nekad ljudi delali na ruke, sad imamo pomoć Kineza i ni problem. Evo ga, sad ćemo mi nju aktivirati. Gledaj sad ovo, iz prve pali. Malo po malo delam s njom tako i to traje ure i ure i imam vremena za razmišljati koliko ćeš. Većinom su to pozitivne misli, nekad dođu malo i računi, dugovi i tako dalje i onda se malo zablejim, ali većinom pozitivne misli. Većinom. Sad ćemo par koci skratiti da imamo za mjeru, da znamo di su kumpiri. Evo ga drugi. Sad ćemo staviti koce za šednjak, da znamo kuda ćemo saditi ove kumpire. Primjer, ove kumpire koje smo prije posadili. Ruhati kako i krava, tuliti kako i bak. Ovo s druge strane stavljam da imam ravne redove za kumpire, da znam točno gdje ću ih posaditi. I onda kad niknu da bude to lipo ravno i kako Bog zapovida. Ovo je najljepši dio dana, kad se malo marenda, odnosno jede ručak. Sad ćemo završiti, ja sam već to iskopao redove gdje ćemo saditi kumpire.
Sad ćemo još malo gnjoja, odnosno komposta po kanalima ili kako ih ja zovem grobovi. Dobro. Evo ga, ovo je Kolombo. Monalizu smo već stavili, prošlu šetimanu. Znači sada još samo Kolomba da fikamo underground ili ti ga ispod zemlje i zagrnemo i mi smo finili. Dođite za mnom. Ovo je bar jednostavno. Znači uno, da ne brojim uvijek, da nema veze. Bilo bi dobro imati nešto da se drži razdaljina ista, ali ja imam pratike pa više manje znam od oka to. Zadnja faza, sad nagrnemo i naši kumpiri će resti prije ili kasnije. Evo ga. To je to. Sada smo napravili ništa u životu i nećemo biti gladni. Kad čujem da reču da imaju šug od Boškarina, Boškarin je bilo ime, a vo je vo. Eli voli ko su dva su, imam vo. Kažu da nam je baterija na low battery, tako da nećemo dugo. Evo, ovo je bio dan s nama sa mnom u kampanji. Ništa niste naučili, ali ste možda, eventualno ste malo nasnimali. Uz ovaj lipi kamin želim vam ugodan nastavak dana. Ove bačve se i dalje koriste, iako izvana izgledaju pohabane i stare, iznutra su one uščuvane, a koriste se na način da se dezinficiraju tako što se nabere začinsko bilje, znači miks začinskog bilja, timjan, majčina dušica i još neki sadržaj koji su tajna. Znači svežan tik trava se onda zapali i onda se iznutra bačva nadimi i to je to. I onda je bačva spremna za akciju. To je po starinski old school. Živjeli. Malo ćemo vidjeti situaciju kakva je u ovom zoološkom vrtu. Evo ga, sve su na broju. Vidiš ovo, gledaj. Neko je popio. Ovdje još ima malo. Ovo vidi. Pazi ovo. 87. godište. Agroistra, poljoprivredni magazin. Ovo što vidimo ovdje, to je jedno sklonište koje je još starije od kažuna. Ovakva su se skloništa nekad koristila i tek nakon ovakvih skloništa su nastali kažuni. Znači prvo su se u zidu radile polupećine ili rupe gdje je pastir kad je čuvao svoju stoku koja je bila na ispaši prespao. Znači čisto jedna mala rupa da se on može skloniti, zapaliti vatricu ispred te rupe i prespavati. Tek nakon toga su prethodili kažuni. Znači, a ovo je zaboravljeno i niko ne vodi računa da su i upravo ovakve nastambe privremene i mala mjesta postojala. Evo, ovo su naše prve šparuge. Ovo je malo, ali isto ćemo je uzeti jer ima dosta stabilan vrh. Šta kažete vi, sensei? Odlično. Da, uberite, molim vas, hoćete li mi ukazati tu čast?
Nakon šparoga ubili smo i komad mesa, znači sad ćemo ga mljeti 2 puta. Meso ćemo mljesti ručno, tu ćemo krenuti sa različitim uzorcima mljevenja. Imamo zvijezdicu, znači neko ko želi postati zvijezda, who wants to be a star. Poslije zvijezda imamo zube, odnosno zubatac, iza toga imamo jelku i na kraju valove. Znači mi ne talasamo u ovom društvu pa smo odlučili da ćemo biti zvijezde. Znači prvo ćemo ga na zube izmjeti, poslije zubiju, poslije oštri zuba, vidite ove zube, onda ćemo na zvijezdu. Ovo je meso boškarina, orah. Znači on nema puno masnoća kao što vidite, malo je prošaran s masnoćama. Zato ćemo ga morati samljeti na krupno, na najkrupniji dio. U njega ćemo, kad ga budemo samljeli, dodati šparoge sitno na sjeckanje i dodat ćemo maslinovoga ulja. Dodat ćemo zatim malo krupne soli i papra i stavit ćemo ga u kalup za meso. Ok, sad smo samljeli meso na sljedeći način. Iskomadali smo na krupnije dijelove šparogu i ubacili smo ga skupa sa mesom. Zašto? Da bude kompaktnije. Kad se to samelje, da bude kompaktnije. Isto tako dodali smo u taj uređaj i malo maslinovog ulja. To je naša tajna, ali sad znate svi, evo. I to kada se pomiješa, to će doći izvrsno. Malo se posoli. Imamo dovoljno mesa sada ovdje, nekih 18 do 20 deka, cirka za prvi hamburger napraviti. To ćemo sada oblikovati u kuglicu. Evo ga. Nećemo uzeti štap za bejsbol, nego ćemo staviti u kalup za hamburger. Cak. Evo ga, pritisnut ćemo. Agroistra, poljoprivredni magazin. Sad ćemo ubrati mladi luk i njega ćemo staviti u hamburger uz domaću rajčicu nasjeckanu na tanke fete. Krećemo. Ćemo složiti jedan hamburger i time smo završili našu avanturu. Ispravak, jedan šparoga burger ćemo složiti od boškarina i avantura je gotova. Do sljedeće avanture gledajte nas ponovo.
Hvala vam što ste pogledali Agroistru. Vidimo se za 2 tjedna. Agroistra, poljoprivredni magazin.